Ovo sjećanje na poginule branitelje završimo kratkom molitvom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Oče naš, koji jesi na nebesima, svetog se ime tvoje, dođe kraljevstvo tvoje,
Zdravo Mario. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome, kako bijaše na početku, pokoj vječni daruj im Gospodine, počivali u miru Božjem. Amen. A sada se uputimo prema našoj crkvi gdje će biti sveta misa. Prije ove svete mise, u
branitelja, cijenjeni uzvanici, građani i građanke Drine. Se vas toplo i srdačno pozdravljam u ime Ministarstva unutarnjih poslova, Policijske uprave Sisačko-Moslavačke i u ime Tujada Drine kao organizatora ovog današnjeg obilježavanja 23. obljetnice početka oružanog otpora srpskom agresoru na području Gline. Sa zadovoljstvom možemo istaknuti kako je pokrovitelj ove značajne obljetnice predsjednik Hrvatskog sabora gospodin Josip Leko. Pozivam vas da minutom šutnje odamo počast svima poginulima u Domovinskom ratu koji su svoje živote dali za stvaranje samostalne i neovisne Hrvatske. Neka im je vječna hvala i slava. Hvala. Na početku posebno pozdravljamo obitelji poginulih branitelja, naročito obitelj Tomislava Roma, prvog poginulog pričuvnog policajca u Domovinskom ratu. Sve ranjene i zarobljene pripadnike policijske postaje Glina i branitelja Glina iz 1991. godine. Pozdravljamo i zaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, saborskog zastupnika gospodina Zorana Vasića. Također pozdravljamo i saborskog zastupnika gospodina Ivana Šanteka. Pozdravljamo i zaslanika ministra unutarnjih poslova, zapovjednika zapovjedništva specijalne policije gospodina Alenka Ribića. Pozdravljamo i zaslanika ravnatelja policije, gospodina Krunoslava Borovca. Pozdrave upućujemo i načelniku policijske uprave Sisačko-Moslovačke, gospodinu Marku Rašiću sa suradnicima. Voditeljima službi i načelnicima policijskih postaja. Pozdravljamo sadašnje i bivše pripadnike antiterorističke jedinice Lučko, kao i bivše pripadnike specijalne policije OSA Sisak i RIS Kutina. Pozdravljamo i gospodina Ivana Nekvapila, zamjenika županice Sisačko-Moslavačke županije. Pozdravljam i našeg domaćina, gradonačelnika grada Gline, gospodina Milena Bakšića, te članove gradskog vijeća grada Gline. Pozdravljamo Mađer Ivicu, glinskog župnika i našeg vojnog policijskog kapelana Dominika Majića.
Pozdravljamo predstavnike Ministarstva obrane, Oružanih snaga i Hrvatske vojske. Predstavnike pravosuđa, predstavnike medija, te sve ostale uzvanike i goste građani i građanke grada Gline. Pozivam gradonačelnika grada Gline, gospodina Milana Bačića, da pozdravi ovdje nazočne goste i uzvanike. Poštovani, dozvolite mi da pozdravimo ovako ukupno sve ovdje prisutne, da ne nabrajam jer je to prije mene učinjeno. Međutim, htio bih ipak istaknuti i posebno pozdraviti ponovo obitelj poginulog pričuvnog policajca Tomislava Roma. Htio bih pozdraviti posebno udruge roditelja i udruge udovica poginulih branitelja, sve članove braniteljskih udruga i evo ovdje je kolegica zaboravila pozdraviti i fra Juru Stipića koji je prisutan s nama. Posebno bih normalno pozdravio sve prisutne zarobljene pripadnike pričuvne policije, sve ranjene pripadnike 26.6.1991. godine i normalno sve građane grada Gline. Svima skupa bih vam čestitao na početku i jučerašnji dan državnosti. To je rođendan naše države, ali to je dan proglašenja samostalne Republike Hrvatske, dan skidanja svih odnosa s ustavno pravnim uređenjem bivše države, koji je, mogu reći, prije 23 godine i bio povod za napad na policijsku postaju grada Gline. To je bio odgovor onih koji nisu htjeli prihvatiti tu odluku Sabora. Tada je velikosrpska politika s takozvanom narodnom JNA otvoreno krenula u organizirani zločinački pothvat s ciljem etničkog čišćenja ovih prostora od hrvatskog življa. Tog dana je ubijen mladi pričuvni policajac Tomislav Rom. 5 policajaca hrvatske nacionalnosti je zarobljeno, 16 ih je odvedeno u Knin. Tih dana su kolone hrvatskih civila napuštale ovaj dio Banovine. Malobrojni koji su ostali doživjeli su, kao što znate, strahote Joševice, Plinskog Novog Sela, Maje Viduševca, Donjih i Gornjih Jama. Nažalost, ni to nije bilo dovoljno da se završi svoj pohod etničkog čišćenja. Nakon toga su spaljena i uništena manje više sva hrvatska sela i svi sakralni objekti i sve ono što je bilo, što ima obilježje hrvatskog nacionalnog identiteta. Evo, na neki način sa radošću, ali vjerojatno su i rodbina, obitelji i svimi skupa nezadovoljni tempom u razgovoru sa načelnikom policije gospodinom Rašićem, to ste i čitali, i podignuta je i prva, malo da kažem, kvalitetnija optužnica protiv zločinaca koji su učinili masakr u Glinskom Novom Selu. Svi mi se nadamo da će te optužnice biti nastavljene. 23 godine su prošle, nitko još na ovim prostorima nije za svoje zločine optužen. To je normalno dug prema obiteljima i prema žrtvama.
Radi navedenih povijesnih činjenica, a ključan je taj dan proglašenja neovisnosti, mi imamo pravo reći kako je rat u novostvorenoj državi Hrvatskoj počeo upravo ovdje i da je u Hrvatskoj prva žrtva pričuvni policajac Tomislav Rom. Političke analize pokazuju da sve to skupa nije bilo slučajno. Zašto policijsku postaju u gradu Glini ili nekoj drugoj? Zašto baš grad Glina? Grad Glina je imao, ima u povijesti strašan politički, geostrateški značaj, raskrsnica puteva, centar Banovine, blizina ključnih gradova, blizina glavnog grada Zagreba, blizina Siska. Evo, sa gospodinom Kvakićem sam komentirao jučer prekjučer, blizina slovenske granice. To je ta linija koja je držala onu priču velikosrpsku o liniji Virovitica-Karlovac-Krlobog. Sama ta važnost ovog grada i završnica vojno-redarstvene akcije Oluje. Na ovim prostorima su se odvile i završile značajne i najjače akcije na prostorima Petrinje i Gline, a predajem 21. korpusa opet nedaleko Viduševca i oni glavni značajni ratna djelovanja Oluje su bila gotova. Ja osobno smatram, a i svi mi ovdje građani grada Gline, da time Glina postaje ključno mjesto stvaranja demokratske Hrvatske države, koja je danas član velike zajednice slobodnih i demokratskih evropskih država. Zbog toga naše žrtve koje su pale na ovom putu stvaranja slobode, vjerujem, nisu uzaludne. Mnogo puta kažemo, mnogi od nas očekivali bogatiju i sretniju Republiku Hrvatsku. Međutim, i sami smo dijelom krivi što to 19 godina poslije završetka Domovinskog rata nije baš tako. I sada u ovim vremenima krize, ekonomske krize, političke krize i inih kriza u Republici Hrvatskoj, moramo reći da nam je potrebno zajedništvo 91. svih političkih stranaka, svih udruga, jer to je ono što jedino može ovu Hrvatsku stvoriti da bude ponos hrvatskog naroda i svih hrvatskih građana. Ja duboko vjerujem da smo mi u stanju to postići. Na kraju, sve vas još jednom pozdravljam i čestitam vam Dan državnosti. Hvala. Na početku najavljujem akademsku umjetnicu Antoniju Šašo, koja će nam izvesti pjesmu Antuna Gustava Matoša 1909. Anton Gustav Matoš 1909. Na vješalima suha kao prut, na uzničkome zidu, zidu srama. Pod njome crna zločinačka jama, ubistva mjesto tamno kao bud. Ja vidjet negdje ladajski taj skut, jer tako lice ima moja mama. A slične oči, neka krasna dama, na lijepo mjesto zadaju me put. I mjesto nje u kobnu rupu skočih, i krvavim si njenim znojem smočih, moj drski obraz kao suzama. Jer Hrvatsku mi moju objesiše ko lopova, dok njeno ime briše, za volju ne znam kome, žbir u uzama. Uvaženi skupe, demokratskim promjenama u Republici Hrvatskoj i na prostoru grada Gline, glinski Srbi nikako nisu prihvaćali višestranački sustav
tako da su već u proljeće 1990. godine počeli pritisci i prijetnje izražen prema Hrvatima. A nakon održanog mitinga pred gradom općine Glina 18. kolovoza 1990. godine, prijetnje i napadi na Hrvate su postali još učestaliji i otvoreniji. U noći 27. na 28. rujna 1990. godine Srbi uz podršku i potpomognuti tadašnjim djelatnicima općinskog sekretarijata unutarnjih poslova Glina provaljuju u skladište zgrade policije i odnose sve oružje policije i teritorijalne obrane Glina. Nakon sjednice Skupštine općina Glina održane u noći 30. na 31. ožujka 1991. godine donesena je odluka o pripajanju općine Glina takozvane SAO Krajina, odnosno odluka o odcjepljenju općine Glina od Republike Hrvatske. 1. svibnja 1991. godine dolazi do promjena na čelu policijske postaje Glina i za zapovjednika dolazi Hrvat Ivan Kvakić. A istog dana izvršen je i prvi oružani napad automatskim oružjem na imovinu Hrvata na obiteljsku kuću Nović u Ravnom Rašću, a povod je bio izvješena zastava Republike Hrvatske. Slično je bilo i u Jukincu i u drugim naseljenim mjestima Hrvatima. Ubrzo nakon toga glinskim krajem počeli su krstariti vojne patrole bivše Jugoslavenske narodne armije koje su trebale pružiti zaštitu Srbima. Dana 19. svibnja 1921. godine održan je referendum o samostalnosti Republike Hrvatske. Referendum je održan po strahovitim pritiscima Srba, a Hrvati su izašli na referendum i jednoglasno rekli da, nakon čega dolazi do učestalih napada na imovinu Hrvata. Dana 25. lipnja 1921. godine u 19 sati 40 minuta Hrvatski sabor je proglasio deklaraciju o samostalnosti Republike Hrvatske koju su Hrvati dočekali s ushićenjem. Nakon toga, za manje od dva sata, tadašnji predsjednik općine dr. Jušan Jović u prostorijama općine Glina saziva svoje izvršno vijeće gdje donose odluku o proglašenju ratnog stanja na području općine Glina. Ponovo pozivam akademsku umjetnicu Antoniju Šašu da izvede pjesmu Tina Ujevića Hrvatskim mučenicima. Tin Ujević Hrvatskim mučenicima. O gdje je plod od vašeg slavnog sjemena i da li kojim rodom krca vaša rodi? Jer roblje smo još sniju samo o slobodi, dok smrt je blizu gluha našeg plemena. A kukavan je Hrvat novog vremena, te pušta da ga stranac stalnoj smrti vodi. Ne opiru se klanju, krotko janje, hodi i ne zna zbacit grozno grobstva bremena. Al vrcnuti će iskra iz vašeg kremena, ja vjerujem, ja znam. Pa zar da uzaludu sve žrtvama i mučeništva budu? Da, roditi će rod od slavnog sjemena. A ako neće, sam ću zazvat pakla vatre da spale sve i grom da ropski narod satre. Dana 26. lipnja 1991. godine u 4 sata i 40 minuta počeo je prvi otvoreni oružani napad na samostalnu Republiku Hrvatsku. Posebne srpske snage dovedene iz Knina uz pomoć domaćih Srba napale su policijsku postaju u kojoj su isključivo zatečeni policajci hrvatske nacionalnosti iz aktivnog i pričuvnog sastava. Neposredno prije u gradu napadnuta je policijska patrola te su zarobljeni policajci Darko Kaurić i Milan Špoljević, a ranjen je policajac Marko Pavlović koji je došao u pomoć. U vrijeme napada u policijskoj postaji bilo je 15 policajaca koje je napadalo 300 do 400 dobro naoružanih takozvanih matičevaca. U napadu su se koristili ručnim bombama, trobunskim minama, strojnicama, pri čemu su ranjeni pričuvni policajci Zvonko Plemičić i Tomislav Rog, koji je nakon zadobivenih rana preminuo. Ovaj 21-godišnji pričuvni policajac Tomislav Rom, prvi je hrvatski branitelj koji je poginuo nakon proglašenja deklaracije o samostalnosti Republike Hrvatske. Srpski napadači preko posrednika Miloša Maslovare i Mirka Jambošića ponudili su hrvatskim policajcima predaju policijske postaje i nesmetani izlazak prema Petrinji, na što su ih pristali u 8 sati i 12 minuta. Odmah nakon izlaska iz policijske postaje svi su bili zarobljeni od strane Martićevaca i to zapovjednik Ivan Kvakić,
inspektor ministarstva unutarnjih poslova Ivan Šantek, aktivni policajac Nikola Škrljac i pričuvni policajce Ivica Šantek, Marjan Marović, Josip Janković, Željko Lipak, Ivan Horvatić, Ivan Prajević, Slavko Mihalić, Zvonko Cvetković, Mato Lisac, Slavko Crnković i građanin Ivan Lipak, koji je priskočio u pomoć napadnutim policajcima. U pomoć policijskoj postaji Glina krenule su specijalne postrojbe Ministarstva unutarnjih poslova, koje su ušle u Glinu neposredno nakon zarobljavanja gore spomenutih policajaca i potisnule neprijateljske snage s prostora oko policijske postaje Glina i naselja Jukinac, te završili s akcijom u 9:30. Međutim, nisu uspjeli osloboditi zarobljene policajce. Policijske postrojbe držale su policijsku postaju, uži dio grada oko policijske postaje i naselju Jukinac pod svojom kontrolom sve do 27. srpnja 1991. godine, kada je u jutarnjim satima otpočeo žestok tenkovski napad od strane takozvane tadašnje Jugoslavijske narodne armije i Markičevca. Potpomognuti s lokalnim Srbima, i to na naselju Jukinac i na policijsku postaju Glina. Uslijed čega su se naše postrojbe morale povući s tog prostora na područja preko rijeke Gline, gdje su također bili izloženi stalnim topničkim i pješadinskim napadima. Dana 30. rujna 1991. godine započeo je sveopći žestok napad dalekometnom artiljerijom, zrakoplovstvom, oklopnim sredstvima i pješadima položaja hrvatske policije i zbora narodne garde, smještenih na dijelu obale Gline. I to u naseljima Šatorna, Gornji i Donji Viduševac, Dvorišće, Hađar i Marinbrod. U napadu je sudjelovao dio Banjalučkog i Petrovskog korpusa Jugoslavenske narodne armije, dobrovoljci iz Srbije i Crne Gore te domaći Srbi. Zbog žestine napada i nedostatka odgovarajućeg naoružanja, naše su snage nakon 3 dana borbe potisnute i povlače se preko rijeke Kupe, a zajedno s njima i preostalih 6000 Hrvata s ovog područja, nakon čega su se početnici sva 33 hrvatska naselja sjeverno od grada Gline potpuno opljačkali, uništili i spalili. Ponovo pozivam akademsku umjetnicu Antoniju Šašu da nam izvede pjesmu Augusta Šenona pod nazivom Pjesma Hrvata i pjesmu Smitra Demetera Pjesma Hrvata. Hrvatska, sorry. Augusta Šenona, hrvatska pjesma. Glasna, jasna od pameti, preko dola, preko gora, hrvatska nam pjesma leti, sve do sinjeg tamo mora. Časa hmeta, čas ko grom, vječna jeka za naš dom, davo roj, brate moj, nek se slože grla bratska, živjela Hrvatska. Gromorna se orijaše, zator slave štatarkana, uz nju vječnom slavom sjaše, zastava od Sonambana. Turac plesa, bakač ban, svijet potresa Frankopan, pojuč, oj, brate moj, nek nam bljesne sablja bratska, živjela Hrvatska. Širom vala pjesma zvoni, naša pjesma iz 100 grla, kada usvjet lažu goni, od mornara četa vrla. Talas vrije, gine brijeg, slavno vije naš se stijeg, mornar moj pjeva, oj, nek se slože grla bratska, živjela Hrvatska. Dimitrije Demetar, pjesma Hrvata. Prosto zrakom pica leti, prosto gorom zvijer prolazi, a ja da se lanci seti, dam tu džincu da me gazi. Tko ne voli umrijet prije, u tom naša krv ne bije. Znam da moji pradjedovi cijelim svijetom gospođahu, a ja jezik da njihovi u ropskome dajem strahu. Tko ne voli umrijet prije, u tom naša krv ne bije. Sam ću ubit mojih jedinca, nož u srce rinut žene, nek da vidimo tuđinca pravice mi porušene. Tko to izvez gotov nije, u tom naša krv ne bije. Sam ću palit krov nad glavom, pripravit si grob gorući, nek da tuđim mojim pravom u mojoj se bani kući. Tko to izvez gotov nije, u tom naša krv ne bije. I ovime je naš program završen. Svima vama zahvaljujem što ste s nama obilježili ovu 23. obljetnicu početka oružanog otpora srpskom agresoru na području Gline.
Sve vas pozivam na prigodni domjenak pripremljen ovdje u holu Hrvatskog doma i radujem se našem ponovnom susretu dogodima. Hvala vam.